Poštovani gledatelji, dobar vam dan. I u kolovozu je nastavljen pad nezaposlenosti. Iz evidencije nezaposlenih tako su izašle 1034 osobe, što je 37,3% manje nego u istom mjesecu prošle godine. Od toga je 578 osoba zaposleno na temelju radnog odnosa. Istovremeno, priljev u registriranu nezaposlenost bio je manji od odljeva iz nezaposlenosti, pa su se u evidenciju prijavile 824 osobe. Prijavljeno je ukupno 478 slobodnih radnih mjesta, što je 3,2% više nego u prethodnom mjesecu, ali za čak 74,5% više nego u kolovozu 2014. Što se tiče evidencije područnog ureda Slavonski Brod, registrirana nezaposlenost se kontinuirano smanjuje već sada 6 mjeseci uzastopno, ali je to zapravo sasvim uobičajeno kretanje za ovo doba godine, što je najvećim dijelom se može usmjeriti na sezonsko zapošljavanje radnika. Hrvatska udruga Leukemija limfomi jučer je obilježila Svjetski dan svjesnosti o limfomima. U gradskoj knjižnici u Slavonskom Brodu i ove godine podružnica iz Slavonskog Broda povezala se videovezom s podružnicama u Zagrebu, Splitu, Osijeku, Varaždinu i Zadru, kako bi svi zajedno poslušali predavanje doktorice Ane Planinc-Perajice i doktorice Ane Braš o limfomima te novim načinima liječenja. Svjetski dan limfoma obilježava se s ciljem podizanja svjesnosti o ovoj bolesti. Limfomi su zloćudne bolesti limfnog tkiva, a unatoč tome što su zloćudne, danas su veliki izgledi da se uspješno izliječe. Svake godine se nešto novo dešava, stalno se stvaraju neki novi takozvani pametni lijekovi, tako da je i kroz te spoznaje uspješnost i kvaliteta i liječenja sve bolja, a i životni vijek je pacijenata sve duži i sve manje smrtnih slučajeva od ovih zloćudnih bolesti. Izložbu Ana Frank, povijest za sadašnjost, od sada mogu pogledati i Brođani. Otvorena je u školi Đuro Pilar u Brodskom Vinogorju. Putujuća izložba posvećena Ani Frank na 30 izložbenih panela donosi detalje iz života židovske djevojčice i njezine obitelji uoči i tijekom Drugog svjetskog rata. Do sada je obišla 40 zemalja. Izložba je dio projekta Povijest za svijest, a organizatori su Hrvatska edukacijska i razvojna mreža za evoluciju sporazumijevanja i kuća Ane Frank iz Amsterdama. Kroz niz fotografija, povijesnih činjenica te informacija, posjetitelji mogu doznati sve o povijesti obitelji Frank, tužnoj sudbini djevojčice Ane, čiji je dnevnik i danas jedna od najčitanijih knjiga na svijetu, ujedno i lektirno gradivo učenika 8. razreda. Izložba je posvećena djevojčici heroini drugog svjetskog rata, djevojčici koja je zapravo simbol progona, ali i simbol života. Cilj ove izložbe je upoznati našu lokalnu zajednicu, učenike naše škole sa materijalnom baštinom obitelji Frank koja se danas čuva u Memorijalnom muzeju u Amsterdamu. Inače, ova izložba je tamo i začeta i odatle je krenula na svoj put po Europi. Mi smo ponosni što smo druga škola u Slavoniji koja će ugostiti ovu izložbu i ova izložba je otvorena kod nas do 25. rujna ove godine. Za samo 2 godine kuglači zanatlije su od prve lige došli do treće u kojoj će nastupati od nove sezone. Spletom nesretnih okolnosti zanatlije su prošle sezone prvenstva u drugoj ligi Istok završili na pretposljednjem mjestu koje ih je odvelo u niži rang. S pripremama za početak nove trećeligaške sezone kuglači zanatlije počeli su 1. kolovoza u teretani, a na kuglani se počelo raditi 11 dana kasnije. Na popisu je 14 igrača, a za klub je najvažnije da nitko od prošlosezonske ekipe nije napustio momčad. Do sada je odigrano 5 pripremnih utakmica i to po 2 protiv Slavonca iz Bukovlja i Nove Gradiške, te 1 s Brodom. Naš cilj je postavljen na skupštini kluba, je razgovarano o tome. Naš cilj je povratak u drugu ligu i to sa 1. mjesta u ovom natjecanju, znači 3. lige regije Istok, zona Požega. Mislim da to možemo ostvariti sa našom mladosti koju imamo, sa igračima, dvojicom mladih igrača koje smo priključili iz kadetskog sastava i sa sastavom koji je i prošle godine igrao. Nadamo se samo da neće biti ozljeda, pripreme su odrađene pa ćemo boriti se.
Do kraja dana prevladavaće djelomice sunčano vrijeme. Puhaće slab i umjeren jugozapadnjak. Najviša temperatura zraka većinom od 27 do 32 Celzijeva stupnja. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i ugodan nastavak dana.